Evo nas. Bok Nives. Bok, kako si? Evo, dobro. Jesi vidjela kako mi je bilo lijepo u Novigradu? Da, super ti je bilo. Da. Puno smo baš pjevali. Baš mi je žao što nisam ja iz nekog Novigrada. Ne mora to svako biti. Da, imaš pravo. Evo, tako baš lijepa jedna tradicija, puni smo dojmova još uvijek i onda tako malo možemo ovaj prilog pogledati i prisjetiti se. Mene zanima kad krenu vama te pripreme za, kad ste domaćini, koliko to unaprijed? Pa da, ne znam koliko točno općina ovaj unaprijed, ali zna se to obično par mjeseci prije i datum otprilike i tako, a znaš naravno kad ćeš biti jer se po redu izmjenjuju četiri, jel? Tako da mi smo bili 2019. Ako je sad Novigrad bio Istra, sljedeće je Dobra, onda je Podravski, znači mi smo opet 25. Da, da. Da. Pa onda to nešto možeš jubilarno. Doći. Može. Mi ćemo te zamaskirati. Može, dogovoreno. Možda nije niko se to čuo. Nije niko čuo, reći ću da sam došla iz dijaspore, da sam se vratila. Da, tako, tako je, zato taj čudan naglasak i to je to, ti si zapravo inače iz Novigrada. Eto, sad sve znam, hvala ti Katina na pojašnjenju. Evo, možda si došla iz Sarajeva, a ako nisi došla iz Sarajeva, 5 medalja našeg plivačkog kluba Jadera. Zamisli ti njih. Evo, sad ću ti reći. Ali to me uopće ne čudi. Dora Babić, Luka Čulina, Andrija Kačanić, Stipe Kasun, Mate Molnar i Šimun Zdrilić. Bravo, oni su bravo, nastupali čestitke na natjecanju i uglavnom donijeli su 5 medalja, tako da svaka čast, probat ćemo ih dozvati u našu emisiju da nam malo više o tome ispričaju naši mladi plivači. Da, malo o svojim dojmovima i kako je to bilo i kako je to pobijediti i kako je to osvojiti medalje. Da. Pada mi na pamet da jedan mali bazen tu stavimo. Što ovdje misliš? Pa da, pa studio nam je dovoljno velik da demonstrira. Olimpijski bazen. Olimpijski. To je to. Pa dobro, pokušat ćemo. Da, može. Da. Predložit ćemo vrhovima. Ili ako neko ima kod kuće olimpijski bazen pa ga želi donirati, mi da, se prihvaćamo. Nije problem, evo, dogovor. Nazovite nas na 060-585-585 i poklonite nam olimpijski bazen. Počele smo trabunjati, idemo rađe našoj Luci prepustiti riječ. Rekla je lijepo za 10-15 minuta, pa evo je, stiže Luce opet. S nama je također, dragi moji gledatelji, i potpredsjednik Županijske skupštine iz redova Mosta nezavisnih lista, gospodin Branko Dželalija. Gospodine Branko, dobro jutro i dobro mi došli u emisiju Pomalo. Dobro jutro i vama i svim vašim gledateljima. Možete li mi kazati koje su temeljne vrijednosti Mosta nezavisnih lista? Pa Most je stranka koja se pojavila, znači 2012. U Metkoviću kao lokalna stranka, kasnije su prvi put izašli na izbore 2015. Kao što znate, napravili su izvanredan rezultat, ali očito je tad Most još uvijek nije bio pripremljen za vlast. To se desilo sve nekako iznenada i neočekivano, tako da možda neko tumači da se nisu najbolje snašli u tim okolnostima. Međutim, tu je bilo, znači, na listama ljudi različitih prvenstvo ideoloških opredjeljenja i kad je Most izabrao stranu koji je izabrano, već jedan veliki dio se ljudi osuo. Ali u načelu Most se zalaže za poštenje, za principijelnost, protiv korupcije, za transparentnu državu, za jednostavno reforme koje su neophodne i nužne da se provedu u državi i ja sam u Mostu prepoznao stranku u svim svojim manama kao stranku koja može puno doprinijeti da Hrvatska bude puno bolja država nego što je sada. Odlično. Kažite mi također koliko članova uopće broji Most i za što se zalažu upravo županijski vijećnici? Pa na lokalnoj razini Most ima 100-njak članova, ali koji su već dugo tu i što je jako bitno, nakon ovih referendumskih inicijativa koje su proveli, još jedan veliki broj novih ljudi pokazao interes da se uključi u Most i da djeluje kroz Most. Prepoznali su Mostu stranku koja njima jednostavno odgovara i paše. I za sada mi nismo organizirani kao klasična stranka, nego gotovo svim jedinicama lokalne samouprave imamo svoje
da tako kažem, ljude prepoznatljive u tim sredinama koji su nosioci svih aktivnosti vezano uz popularizaciju mosta. Što se i pokazalo, znači u svim dosadašnjim izborima, mi smo izlazili gotovo u svim jedinicama lokalne samouprave na izbore i polučili smo gotovo uvijek svugdje neke rezultate, možda sukladno očekivanjima u tom momentu. Ima li možda Most nezavisnih lista nekog svog gradonačelnika ili općinskog načelnika? Nema. U županiji Šibensko-kninskoj nažalost nema, ali imamo možda vjerojatno znate u Sinju Miru Bulja, da. Koji je jednostavno možemo reći gdje god dođe poluči rezultat. U prošlom izborima u županiji je ušao u drugi krug, što je bilo izvan očekivanja. Sada je kandidirao se za gradonačelnika Sinja i pobjedio. Jednostavno nemamo za sada, ali nadamo se u sljedećem mandatu, u sljedećim izborima da će biti na ovom području gradonačelnika iz redova Mosta i načelnik. Kako komentirate uopće ova prepucavanja između gospodina Grmoje i naravno predsjednika naše Šibensko-kninske županije, odnosno naše županijske skupštine, gospodina Petrine? A ne znam kako vam reka. Gospodin Grmoja je predsjednik antikorupcijskog vijeća u Saboru i on je zadužen, znači ako se igdje ima ikakva sumnja za neku korupciju, zbog onog slučaja u Primoštenu, kao što je poznato, onog bračnog para, on je pozvan tamo da se pojavi, a gospodin Petrina, on ima, kako je on bio iz početka, ja sam bio na toj listi, sa liste Mosta ušao u Sabor i to je završilo neslavno kako je završilo i sad je on malo više ljut pogotovo se pali na ljude iz Mosta, što je po meni neopravdano. I on je tu reagirao tako kako je reagirao. Mislim da to nije u redu i mi smo svi ipak, što se kaže, na jednoj strani u ovoj politici koja se sada dešava i mislim da nije potrebno produbljivati neke animozitete i jednostavno treba stati na loptu ali znamo kakav je Petrina, tako da to me ništa ne čudi što se tako desilo. A podržava li Most nezavisnih lista Šibensko-kninske županije rad našeg župana gospodina Marka Jelića? Podržaje ga, ali moram biti iskren i reći da to sada ne funkcionira onako kako smo mi svi očekivali. Ne znam, teško je reći sad tu ko je kriv za to sve. Mislim da je to trebalo ići puno bolje u okviru onih ovlasti koje ima i županija i župan, da se morala iskoristiti ova situacija da se napravi puno više. Međutim, očito tu se radi o dvijema osobama, prvenstveno županu i predsjedniku Skupštine Petrini, koji su najodgovorniji za sadašnje funkcioniranje, koji imaju takve osobnosti kakve imaju i jednostavno ne mogu se nažalost približiti jedan drugome i raditi u zajedničkom interesu svih građana Šibensko-kninske županije i pogotovo ispuniti očekivanja onih koji su glasali za njih, koji su izabrali. U redu. Je li Most nezavisnih lista Šibensko-kninske županije slao ikakve prijedloge upravo na županijsku skupštinu? Pa iskreno, mi imamo nekoliko svojih ljudi u upravnim vijećima i ustanovama kojima upravlja županija i to je jedini način da mi artikuliramo neke svoje sugestije, interese kroz prijedloge tih ljudi u upravljanju tih ustanovama i županijskim poduzećima. A dali smo i neke prijedloge konkretno za donošenje županijskog proračuna, neki su usvojeni, neki nisu. Mislim, mi smo htjeli, željeli promjene, zato još uvijek podržajemo ovu većinu, ali dobro bi bilo da se neke stvari promijene i da se jednostavno ispune očekivanja koliko toliko ljudi koji su željeli promjene na ovom prostoru. A hoćete li vi kao potpredsjednik županijske skupštine zajedno sa svojim vijećnicima glasovati za proračun Šibensko-kninske županije?
Pa ne mogu sad načelno reći o tome ništa, jer još uvijek nemamo niti prijedloga proračuna, nismo još uvijek sudjelovali u njemu, ne znamo šta se tu dešava. Da li su uopće počete aktivnosti vezano uz donošenje proračuna. Ako proračun bude onakav kakav mi očekivamo, bar približno da bude, glasat ćemo za njega naravno, ako ne, nećemo. U redu, gospodine Dželalija, hvala vam lijepa na razgovor. Hvala i vama. Dragi i poštovani naši vrijedni gledatelji, bio je to potpredsjednik Županijske skupštine Šibensko-kninske županije, gospodin Branko Dželalija. Pozdravljam vas po drugi puta i vidimo se. Hvala ti puno, Luce. Bilo je još ovaj jedan zanimljiv razgovor kakav samo ti znaš odvoditi.